Posljednji Stipančići Poglavlje prvo U jednoj od najstarijih podsvođenih kućica s ulazom preko strmih kamenitih stuba i balature nad kojom je više vrata uzidana nakazna ljudska glava, tupa na nepogodama vremena gotovo sasvim isčeznula nosa, sjede u tjesnoj, a jedinoj u svojoj kući sobici dvije ženske glave. Starija suhonjava, sitna, crnomanjasta žena od 46 godina i mlađa djevojka od 22 godine. To je gospođa Valpurga Stipančić, udova iza Patricija i građanina Senjskoga Ante Stipančića i njezinak kći Lucija, djevojka naoko mnogo mlađa od svoje dobi. Njezin bijeli, fini, gotovo prozirni ten slabašnoga lica s ozbiljnim, tamno smeđim očima sjeća na petnaestogodišnje ili šesnaestogodišnje djevojčice što je jučer ostavilo zatvor kakvog strogog ženskog instituta. Pod jasno ocrtanim obrvama i bujnom, tamnom kosom, Nalik je to bijelo i nježno lice s dugačkim, fino sadjelanim nosom i jasno crvenim usnicama na starinske portrete mladih aristokratkinja. A ne zaostaje joj za takvim portretom ni vrlo tanahan pas visokog struka ni malene, jedva zamjetljive djevičanske grudi kao u četrnaestogodišnjeg djevojčeta. Lucina mati nije tijelom ni malo kršnije od svojeg čeri. Brižan pogled njezinih tamnih i upalih očiju odaje patnju mnogo kušanoga čeljadeta. Ona svraća svaki čas pogled pun skrbik na slonjaču gdje sjedi Lucija, no iz tog navoranoga i prerano postaraloga lica zaplamsa svaki čas i jasna izjava nade što se umiješa u izraz velike ljubavi materinjega srca. Teče godina 1834. a zimi u malenoj, niskoj pokućstvom prenatrpanoj sobici zrak je pretopao i težak te ga slabe lucijine prsi udišu s očitom mukom. Tik podnožja po dvaju velikih kreveta dopire svojom šiljatom kapom obla željezna peć do samoga stropa. Na širokom borou koči se između šalica i drugog porculanskog posuđa starinska ura s glazbalom i skukavicom težak, ovelik i okrugao stol s urezarima rabeskama od raznovojna drva, okružen je sa šest tamno crvenih mekanih stolica. Kanapetom i ogromnim starinskim naslonjačem u kojemu Lucija gotovo sav dan probavi. Na stolu gori, u visokoj mjedenoj svjetiljci, u jednom od triju rožaka nemoćno i neveselo svjetlo. Dva prozorčića s dvostrukim staklom i vrata zatisnuta su vrlo pomno kudjeljom, a zrak je u sobi još više iskvaren i nasićen isparinama speći po kojoj Valpurga pospe sad nešto smrvljena sladora, a sad je polije octom, te od borovice što je ona sipa po žeravici na željeznoj lopatici. Kad je naime jednom Luciji vrlo pozlilo bilo, sklonila se njezina mati da joj pozove liječnika, ali kad je taj odrešito zahtijevao zračenje sobe gdje boravi bolesnica, zahvalila mu gospođa Valpurga na daljnim posjetama s neslomljivom odlukom da se već nikada ne uteče za pomoć bezdušniku koji bio je to ubio dijete. Ona je bila uvjerena da je prehlada jedan jedini izvor svim teškim bolestima. Sobica gdje gospođa Valpurga sa svojom čeri dane i noći boravi gleda u tamnu i usku uličicu a kako je neprodušno zatvorena na prama vanjskom zraku, prodire u nju samo šum od strahovite bure, što po koji put potrese kućicom iz samoga temelja. Inače vlada tu jedina, neprekidna i jednolična tišina i polumrak kao u kakvoj kapelici na osam i sred pustoga polja. Valpurgina poslužavka Gertruda, koja se sa svoje troje djece stisnula u konobi jedne od susjednih kućica, ne zaboravi reći kad god tu uđe, bilo po poslu, bilo da donese izvana kakvih novica, da čovjek u toj sobici ne može, a da se ne prekrsti kao u kakvoj kapelici. Osobito kad pogleda na oveliko raspelo između obaju kreveta ili kad vidi gospodičnu Luciju tako sitnu, lijepu i milu, baš kao onu sveticu u stolnoj crkvi što je na desnom žrtveniku stidno oborila svoje oči. Mada Gertruda ovu svoju primjedbu ne zaboravi gotovo nikada, ma se i pet puta u jednom danu navratila u sobu ka gospođi Valpurgi, to joj se ipak Lucija svaki put nasmiješi, a taj smješak odsjevne i na skrbnom licu njezine gospođe majke. Siromašnoj Gertrudi koja se bori da prehrani svoju dječicu, ne izbjegne da što ni smješak gospodične Lucije ni u dobrovoljeno lice njezine gospođe majke. Baš je gospođa Valpurga obašla valjda po deseti put sobicu sa željeznom lopaticom iz koje se, pucketajući dizao mirisao bijeli težak dim borovice, kad se začuo u tamnoj ulici kroz urlanje bure krik ljudskoga grla. Sveta Lucio, prekrsti se gospođa Valpurga, što se to danas biva u gradu? Da pogledajte kroz prozor, čega se bojite, Eto, može da pogori sav grad, a nas dvije ne bi znale ništa, prigovorio je Lucija. Prozor, Bog budi s tobom. Strpi se, strpi se, tager truda mora svaki čas doći. Lucija uzdahne i poprati nestrpljivim i bolnim licem majku koja je nosila iz sobe kadeću se lopaticu. Malo zatim čulo se tik same kuće kako se kroz strašnu buku bure talasaju objesni i sitni glasovi dječjih grla u koja se gdje kada umješa i surovo iznemoglo grlo odraslog čovjeka. Lucija pogleda k prozoru da uhvati kakav jasni glas s ulice. Kako bi rado otvorila prozor da vidi kakav život na ulici. Ta njoj je evo po majčinoj odredbi već blizu dvije godine ograničeno sve znanje o životu u gradu, samo nakazivanje poslužavke Gertrude. A danas u toj budnoj, zagonetnoj noći nema tako dugo ni Gertrude da unese malo, samo malo života u tu vječnu tišinu gdje se čini da pod žutim, nemoćnim svjetlom uljanice umire sve što je okružuje laganom smrću starosti. A ta mati koja ne umije već ništa, baš ništa nego da preporuča ustrpljivost, a da ona zna kako gdje kada dođe nešto da razbije prsi, da provali bijesno iz izmučenih moždana, pa da ovako sapeta kao ropkinja prokune sve. Luce i udari u lice rumen i očijoj se ovlaže kao da će plakati. Onda se stane boriti proti tome što se burka u njoj protiv sužnjevanja u toj tjesnoj mrtvoj sobici. Kao svagda u takovim časovima dođe joj na um mati, koju je jednom provalom svoje sržbe razbolila toliko, te je sirota nekoliko časaka ležala bez svijesti. Jedva su je vratile k sebi uplašene susjede, vratile je gotovo već mrtvu k životu. To zatomljivanje vlastite si duše stoji je gdje kada nevjerojatnih muka i prijegora, ali ona još smaže od nekuda snage, ogleda kraspetom Isusu i moli i sili se da razumije svoju molitvu i to je smiri. Ono plamenasto rumenilo što je se bilo stalo naglo zalijevati licem, izčeznulo je i sada lagano i oči joj poprimile opet svoj ponekad uzvišen izraz blage mukotrpnosti. U grudima joj se naglo nad utišanim valom pojavio ugodan, silno, ugodan počut nečesa što može da joj zato mi sve druge osjećaje i zanese svu pamet. Danas je najme već bio dan gdje bi moglo stići njegovo pismo. Ono krvavo crvenilo što joj je kao umjetno bojadisano vazda zalijevalo usne jabučice, kao da se sada nježno rastočilo sve dalje po finom bijelilu njezina lica. Na široko otvorene oči zagledaše joj se dugim sanjarskim pogledom u neizvjesnu točku na niskom stropu gdje je šarovito u polu mraku igralo svjetlo iznad slaboga plamečka iz brončane svjetiljke. Činilo je se sada da već laglje diše u tom teškom zakađenom zraku i da onaj plamečak na svjetiljci nije više onako žut i turoban kao svijeće kod tihe mrtvačke mise. Kao da se vratio Toj grobu, sličnoj sobici prijazni, susreta i željno raskriljenih ruku nečega nevidljivoga. Od same misli na ono za čim sva čezne pritisnuta z dana u dan u tom naslonjaču, isto starinsko pokućstvo izim majke i Gertrude, jedino njezino društvo, kao da se razbadrilo iz svoga vječitoga mrtvila, kako su inače užasno dugi i teški časovi kad i te, Starinske ukočene stolice i krevet i peć i ormar utonu u tupo svoje mrtvilo u kom kao da ne zatajuju svoje nespokojnosti. Kada u takvim časovima pritvori oči, ožive one slike nadutih lica na željeznoj peći. Ožive pukotine i uresni cvijeci i grozdovi i lišće na stolcima, ormaru i krevetima. Pred njom se stvore prava, pravcata ljudska lica zlovoljna ojađena namrštena čela poluzatvorenih očiju trpko stisnutih usnica ah, u svima jedno vječito neumoljivo nezadovoljstvo dosada sapetost muka i uzaludni vapaj za životom Udušije se tada stane Dizati očaj i bijesna žudnja da rastrga te vezove oko sebe, da kroz prozor pobaca to staro, vijekom nezadovoljno društvo namrgođenih lica da, da. A tad se sjeti majke, pa klone u naslonjač. Klone, satrta, bez volje, bez snage i bez nade. A očima joj se zaliju tople i gorke suze čovjeka patnika. Poštar, Marko klikne naglo Lucija i samo misao na skrbnu majku moga se uzdržati da mu ne pođe sama otvoriti vrata. Jedva što je od samoga uskita sklopila ruka, uđe u sobu za majkom stari listonoša Marko, davni znanac njihove kuće. A sada, blizu dvije duge i puste godine, jedini čovjek koji svakoga mjeseca donese slatke nade njezinom srcu, jedini koji unese pravoga života u taj grob pismo za gospodičnu, reče važno Marko, pozdravivši Luciju. Hvala, Marko, hvala, reče mu uzbuđeno djevojka dok je starac pred slabim svjetlom kopao po velikoj kožnatoj torbi. Evo ga, digne najposlije jedno pismo sa samog kraja, a onda metne pred Luciju nekakvu tiskanicu i pružio je olovku, potpišite. Eto, kako nam se gospodična krasno drži, reče on laskavo dok je Lucija pisala svoj potpis. Bijesa ste vi bolesni, vaše lice ne kazuje bolesti. Lucija se prijazno nasmiješi, a mati koja je sa strane uprla svoj zaljubljeni pogled u nju, reče Marku. Hvala Bogu, sad je dobro. Eto kolika bura i zima ove godine, a ona nije još zakašljala. Tek što su se za Markom zatvorila vrata, primaknula je Lucija k svjetiljci pismo. Mati se povukla u tminu, do peći, i što je više nepritajenom snagom izbijalo na nježno lice i sjajne lucine oči zadovoljstvo mlade duše, to su skrbnije mračile majčino lice duboko urezane crte oko njezinih usta. Smješak što je djevojci već kod naslova u pismu zaigrao na suhim i žarko crvenim usnama, lebdio je poput ruže oko tih malenih usta i plovio nježnim licem da se spline sa srećom što je bijaše ovlažila krasne oči kad je pročitala pismo, nasmiješi mu se i pritisne onda na svoje suhe usne. No tada sva zažarena od stida pogleda oko sebe i u neprilici izlane da se jedva čulo. Zar ste vi majko ovdje? Gospođa Valpurga pričinila se pred kćerju kao da nije svega ni vidjela, te se naglo izgubila iz sobe. A kad se našla sama u kuhinji, provale joj na oči teško zadržane suze i ona opetova nekoliko puta riječ na koju se uz lamanje rukama iza svakog takvoga pisma kao da naviknula. O Bože, što će od ovoga biti? Tad spusti nemočno na prsi glavu, a njezin se duh badava otimao da pogleda u budućnost i da malo izvjesnoga odgovora trudnomu pitanju što će iz ovoga biti. Tad naglo digne glavu i posuši rupce oči jer se na stubama čula poslužavka Gertruda. Bog ne daj da još tko izim jednoga čovjeka pred kime to nije moglo ostati tajnom, zagleda u bol njezine duše, da onda tko izlane i pred Lucijom. Gertruda je ušla u sobu tužeći se na zimu i buru i odmah izjavila da se već kod svoga ognjišta ugrijala. Gospođa naime Valpurga nije dozvoljavala da se uđe k luci s ledenim zrakom u haljinama, a pogotovo pripisivaše ona noćnom zraku tajnu neprijatnu moć po svakoga čovjeka. Ušavši Gertruda za gospođom Valpurgom u sobu, nije zaboravila opaziti. Gle, večeras ste opet lijepo rumeni kao ružica. Molim vas, Gertrudo, kakva je to večeras buka po gradu, upita je Lucija. Čisto sam zaboravila da upitam Marka. A bura, moja gospođice, ne možete gradom nikamo nego da se rukama hvatate zida. A na moru, bog sačuvaj, lagum od neba do zemlje. Malo te se nije dogodila velika nesreća. Nekom italijanskom brodu pokidalo konopce kao konce, a lanci, kazuju ljudi, pucaju na zimi kao staklo. Držao se samo još jednim konopom, a da je i taj pukao, bilo bi ga rastreslo gdje god dolje u školj. Ni miš se ne bi spasao. Digao se na moru vapaj da ti je zeblo srce. Napokon su ga spasli, a meni se od straha tresu noge evo i sada. A kakva je vika bila oko naše kuće? Naš susjed Bašvica opet se opio. Zaslužio kod spasavanja broda tri cvancige, pa ih zatpio, a kod kuće mu četvero djece bez kruha i ogrjeva, da se Bog smiluje. Tu se to izvalio pijan pod samom kućom, pa došla djeca da ga draže, da znate našu djecu. Eto, nareče gospođa Valpurga, koliko smo se mi ustrašile, a rad šta, Lucija zapravo manje od mene, jer... Ne znam odakle je tolika srčanost. A mladost, Hernon, mladost, da šta polaska Gertruda Luciji? Šta je još nova u gradu? Pita Lucija. Nema gospodično baš ništa, a molim vas, na ovu buru ne izlazi iz kuće nego tko već mora, pa se ništa i ne događa što bi se dalo pripovijedati. A ja opet nijesam od onih pokućarka koje ne mogu živjeti nego da lete od kuće do kuće pa raznose gradom novice i laži. Gospođa Valpurga kimne, povlađujući glavom, ako premse Gertruda nije nimalo mogla izuzeti od svojih sestara u pogledu poroka što im ga je spočitnula. Nešto sam čula, ali izbrbljala je to moja susjeda Marica, pa Bog zna koliko će biti istine. Gospođa Valpurga i Lucija dignu izvjedljivo glave jer je Gertruda otežući i važno navještala svaku svoju novicu. Ženi se Andrija Veronez, puška ga ubila i doba mu je nastavi smiješeći se glasno truda. Ta nema mladić nego šestdeset godina, a uzim je Tonku Mandićevu s velikih vrata. Vi je da što nećete poznati još je dijete, veli Marica da joj nema nego šestnaest godina. Krasan par, o vraže, je li tko to već čuo? Može li tu biti sreće? Znate li još šta? Upita Lucija, uprši se bijelim i mršavim rukama od strane na slonjača. Stanite gospodično da se sjetim gdje sam sve bila, da, ovo mi je pripovjedala tržica bare što pokraj škole prodaje djeci voće. Jutro su našli tu vrh samoga grada smrznutoga dječačića od 12 godina. Lane mu umrla mati, otac doveo u kuću mačehu, a ona ga otjerala i eto. Velim ja, pravo su stari ljudi rekli, sila boga ne moli, sirota. A još je jedna velika novost u gradu. Došla je zapovjed da se drveni most u luci ima srušiti i graditi novi, širi i dulji od samog tesanog kamena. To sam čula od Anice Zidareve, a onda od Julke Pilotove, onda će biti istina. I pravo je da se i našemu gradu nešto dade. Drugdje po svijetu kažu da je vidjeti svake ljepote, a kod nas sred luke ona drvena nakaza da polomiš noge. A što sam još čula? Malo te nijesam sirota zaboravila, Jure Škiljavac tužio magistrat vlastitoga sina, jer da ga je izbio što mu nije htio dati novaca. Recite, Hernon, recite i vi, gospodično, je li se to već kada čulo? Sin diže ruku na oca, a otac sina tuži. Kako bi nam Bog dao dobro? Pa to su još gospoda i bogati ljudi. Svega je to može čovjek da čuje i doživi. A to sam čula od same kate žene krojača Tome. Onda sam bila pošla k dimnjačarevoj Terezi, ona je žena pametna, svašta dozna, ali u to se dogodio taj vapaj na moru, tamo sam se zabavila sve do sada, pa nijesam uboga dospjela da čujem ima li još šta nova u gradu. Zatim je završila Gertruda kao svaki put s poslovicom kojih je svu silu na pamet znala, ali svaku skroz na krivom mjestu upotrebljavala. Večeras je uzdahnula Svega čujemo, svega moja gospodično, a ja sve kažem da su stari ljudi imali pravo kad su rekli mudroj glavi jedno oko dosta. Poljubivši gospođi Valpurgi ruku, zaželi objema laku noć i ostavi ih opet same. Gospođa Valpurga stajaše još časak prekrštenih ruku pokrepeći, i poziraše svojim skrbnim pogledom prama kćeri koje su lijepe tamne oči gledale zamišljeno nekuda u daljinu. Njezine misli bludile su bez dvojbe nekuda što je bilo dalje veće i veselije od te mračne, nevesele i tjesne sobice. Majka je držala da vidi na lucijnom licu izraz ugodne počuti, zato se usudi da je nagovori. Lucijo možda bi htjela večerati? Lice se djevojci naglo smrknete se obrati k majci plačnim i tjeskobnim glasom razmažena djeteta. — A zašto me mučite? Ne prestano tim pitanjem o jelu. Ta velim vam, ja nijesam nikada gladna. — Srce moje, reče je mati ljubezno je koreći, ta moraš jesti, kako bi ojačala da ne jedeš. Eto, ruda će imati pravo, preslabio ti želudac, pa zato nemaš teka za jelo a večeras ne imaš evo ni vrućine. Gospodja se sagne nad kćerku i metne joj suhu, navoranu ruku na čelo bijelo i glatko poput slonove kosti. Nimalo, reče zatim jasnim i veselim glasom. Lucio, imaš eno još te četvrt pileta. Reci kako bi najvoljela da ti to pripravim. Lucija uzme raznježeno oponašati plač, a majka joj gledaše zaljubljenim očima u bijelo, sitno i lijepo lice i hinjaše da se srdi. Eto lucijo s tobom mi je teško. Ti mi ne bi nikada po volji učinila. Ne, majko, nije tako, oprese lucija poput djeteta, a onda uzme majčinu ruku i poljubije. Brzo dakle, reci brzo žurila se majka, ali ne htjede da izvuče svoju ruku iz lucijnih ruku. Danas ti je dušice skroz dobro. Zar nije sam zdrava? Poku budi hvala, majka se zamisli onda se naglo prene. A što čekamo da ti dakle spečem? A, samo da nema toga jela, no ne srdite se odmah. Slobodno specite, priredite kako vas volja. Vidjet ćete da ću jesti. Kad je majka otišla u kuhinju, ustane Lucija sa dosta napora sa svoga naslonjača, pođe lagano k starinskom borov i uzme u ruke sliku što je tu među množinom raznih sitnih nakita stajala na stalku izrezanom njezinom rukom. Slika je prikazivala mladoga čovjeka od 27 godina s ovelikim brkom i sa točno razdijeljenom kosom po sredini tjemena, pa s pomoću pomazala čvrsto i glatko počešljanom prema objema stranama glave. Lice je imalo bljutavi izraz aristokratske, jednostrano i površno odgojene djece bez duha i bez krepke mladenačke svježosti. Tijelo je bilo odjeveno u staromodnom fraku i uskim svilenim potkoljenicama. Lucija gledaše časak strogim pogledom u lice slike. No, gledaj mi u oči, reče ona tiho. Gledaj čvrsto, ravno, da vidim već jednom jasno što je istina. Oprosti, ti čovjek kavalir, učen, ugledan i bogat, kako bi ti mogao varati sirotu, osamljenu djevojku. No, gledaj mi čvrsto u oči, Zar bi tvoje oči bile mogle varati i onda? Čuj, Alfrede, ja sumnjam da reci jasno otvoreno kad će to biti da me dođeš osloboditi iz ovih uza. Ja sjedim u onom starom naslonjaču med njegovim mrkim drugovima i često mi bude kao da se ova tjesna četiri zida sve stežu i da se niski strop nadamnom sve spušta k momu u tjemenu i bivam i da vičem. Ukušit ću se, pomozite, u ću se. Pa onda plačem i sakrivam oči da ne vidim ovaj grob živih. Najvoljela bih da je sve gotovo, da me mrtvu nose od ovuda gdje propada moja mladost. Još mogu samo da vidim tebe, da ti pružim ruku, možda me izvedeš tamo gdje je široki svijet, gdje je svjetlo, gdje se giblju pravi, živi ljudi. Da nijesam još zdrava? Ako nijesam, pa ti mi donesi zdravlje. Zar bih ovdje mogla ozdraviti? No, pogledaj mi otvoreno, iskreno u oči. Zašto ako me ljubiš i ne dođeš po ome? Smješak što je Luci još malo prije lebdio oko usta, iščeznu. Usne joj se trpko stisnu, oči joj se zamute i ona skrije lice među ruke i stade od same težine u duši, jecati, ne spustivši iz očiju nijedne suze. Dotle je gospođa Valpurga prigledavala oko večere, u maloj, zemljanoj posudi cvrčalo je nad žeravicom pileće stegno, a s kraja kipjela je u lončiću voda u koju je gospođa Valpurga nasula uz nešto masla suhih korica kruha. Već je godina dana što je taj suhi kuhani kruh pored kave gotovo jedina hrana. Pred Lucijom tvrdi da je to za nju najslađe i najzdravije jelo. No istina je da se ona tako hrani poradi svoga siromaštva što ga ne smije odati kćeri zapravo ona vjeruje već napo i sama varkama kojima zavarava to svoje dijete, a ono je sili da skriva istinu. Lucija ne podnaša sa nimalo strpljivosti svoju bolest. Često znade natjerati i sebe i nju u očaj bijesnom provalom svoje nestrpljivosti. A što bi bilo da joj se otkrije sva istina? Od svega i mutka njihove bogate kuće ostala je još samo ta kućica s tom jedinom tjesnom sobicom, a sve je drugo otišlo na Lucijnog brata Jurija. A što da joj otkrije i drugu, daleko strašniju varku? Gospođa Valpurga stisne usne kao da se boji te joj ne bi i samim dahom izletjela na usta ta tajna koja bi mogla da na mjestu ubije Luciju i stara gospođa uzme mehanično miješati kruh što se raskaši u kipućoj vodi i gledaše u tu siromašnu večeru svojim zamišljenim punim brige očima kao da već nema svijeta, ljudi ni događaja, već da ta tjesna sobica u kojoj boravi s Lucijom još tješnja, hladna kuhinja u kojoj se kroz dimnjak čuje strahovita grmljavina bure, ispunja sve njezine misli i osjećaje. Dvije suze kanu naglo, ni znabrano lice, a na joj se otme opet sto i sto puta spomenuta briga. Bože, Bože, što će iz ovoga biti? Da, što će biti? Ona ljubavna pisma što ih Lucija rasklošno svojim uvelim grudima privija nijesu nego prosta varka, laž. Ona vara srce svoga vlastitoga djeteta, a kako bi mogla drugačije? Da joj reče oprosti Lucijo, ja sam te morala varati, a on se možda već oženio. To ne piše on, nego drugi po naputku poje nesretne majke. Da joj to reče, da uzme nož i sama ga rine u srce toga bjednoga djeteta o čijem životu visi njezin život. Bože, bože, što će iz ovoga biti? Hukne opet gospođa Valpurga miješajući mehanično drvenom žlicom po malenom lončiću. Ako joj i nijesu htjele teći suze, ona je opet po samoj navici oprala hladnom vodom oči, jer je Lucija nije smjela vidjeti da plače. Kad bi joj gdjekada i sve muke što bi joj se skupila u duši kanula iz oka i samo jedna suza, Lucija bi to poznala. Majko, vi ste opet plakali. Recite, zar mi je gore, ne varajte me, ja volim da mi kažete istinu. Onda bi odmah zapala u grčevit plač i očajanje. Ja, ja ću umrijeti, ja moram umrijeti prisilivši lice na prijazan smješak, opipa se gospođa Valpurga još jednom po očima, pa pođe nesigurnim korakom i s izvjesnim strahom kao svagda kroz mali hodnik prema sobi. Čim je otvorila vrata, lecne se, a srce je uhvati strah. Lucija je bila pružena na starom kanapetu s plamenastim rumenilom na suhom licu, što je inače uz krasne njezine oči dizalo to bijelo, bolesno lice pod obilnom tamnom kosom do idealne ljepote. Što je srce, šane bojažljivo gospođa Valpurga i ostane sred sobe. Večera je gotova, reče opet nakon stanke, a Lucija je pogleda kratkim pogledom očiju iz kojih je sjevalo ono će sa se stara gospođa najviše bojala. Ništa za to ako ti je vruće, samo si ti tako strašiva, reče Valpurga nesigurnim, malo ne dršćućim glasom koji je u grlu zastajao. Majko, majko, vikne sada Lucija, zakopavši obje ruke u svoju bujnu kosu. Ne, dušice, ne, zlato. Mučite, majko, zar ne vidite kako sam nesretna? Što me tješite, što mi još možete reći? Što već nijesam čula od vas u ove dvije strašne godine? Zlatno dijete, Bog je dobar. Ne vjerujem nikomu, čujete li, nikomu i ničemu. Recite, samo još jednu nesretnicu koja je bjednija od mene, pa se neću tužiti tu nikada. Podnašat ću sve pokorno kako god mi naložite. Moja mladost, moje nade, sve propada. Propada na moje oči. Zar ne vidite da mi pomoći nema, da moram umrijeti? A vi ste me zatvorili u ovaj zatvor gdje ne dopire do mene ni svjetlo sunca, ni glas ljudskoga grla. Vi me ubijate, vi, moja mati, gore nego moja bolest. Ne govorite, neću da vas čujem. Ne vjerujem nikomu, ničemu ne vjerujem, čujete li? Lucio, moja slatka, Lucio, plakaše joj mati, ne otirući suza što su joj obilno teklen iz lice. Ne govorite, mi sve sam čula. Zar ne molimo već dvije godine svaki dan? Zar ne postimo? Zar ne živimo kao opatice? I gore, sto puta gore u ovoj čami gdje se gušim. Velim vam, šutite. Svi su me napustili, kome ću da se utečem? I sama je smrt meni nemilosrdna. Vuče se podlo i kukavno, samo je uprla ume svoje gladne oči da i gledam neprestano pred sobom. Prokleta smrt! Zar bi joj bila muka da je pravedna uzeti ovaj kukavni život? Lucio, slatka moja Lucio, sklapa pred njom mati svoje ruke. Da gledajte, zar su to djevojačke ruke? Ovo, djevojačke grudi! Ne naličim mi djetetu kakova u bogara koje se nije još nikada dosita najelo. Pa vi me još hoćete da tješite, vi! a načinili ste od mene živi kostur u ovoj tamnici bez svjetla i zraka. Da, vi ste mi mati, ne govorite, otiđite samo. Lucio plakala je pred njom jednako uboga starica. Boli vas duša, da što sad pošto ste evo dovršili ubojničko dijelo na svojoj kćeri? Sina svoga potražite, a mene ostavite. Lucija se okrene od majke i sad je nastala duboka tišina okružena silnom grmljavinom bure. Samo se čuo tih, otegnut plač gospođe Valpurge. Najednom zaplače i Lucija. Alfred, Alfred, eto što je učinio od mene. A sada, kako mogu vjerovati da mari zame. To su riječi, samo riječi. Takova pisma pišu djeca, a ne čovjek koji... Kakova je to ljubav? Ja sam u anđeo sunce zvijezda, da što? Tako šta? Lako se izmisli kad treba ludoj djevojci nasuti u oči prašine. Da me ljubi, zar bi on mogao duge dvije godine izdržati, a da me ne vidi? On čeka dušice dok ozdraviš, reče sa strahom gospođa Valpurga. I on, dakle dok ozdravim, a sada? Zar mu sad nijesam ništa? Doći će on na jednom, kako ne bi? Doći da, možda na moj sprovod, a Bog zna hoće li i to. Lucio, što to govoriš? Lucija ne odgovori. A gospođa Valpurga pođe na prstima k kanapetu, sjedne s kraja i metne svoju suhu ruku na njezino čelo. To je to. Nije ti čelo toliko ni vruće. Tad joj otare slica znoj i uzme ruku. Ni ruka. Ti se preneš od svake malenkosti. Začeš spavati? Upita je tiho, nakon stanke, Lucija je mučala. Čuješ li kako se večeras nadula bura? Naša se kućica trese od temelja gdje smo mi u zatvorenoj ulici. A kako mora biti dolje na moru? Proteklo je neko vrijeme u šutnji, a tad Lucija okrene k majici lice i pogleda ju nježno svojim sjajnim očima. Usta ustaju je bijahu malko otvorena, te su se iza crvenih usnica vidjeli krasni, poput mlijeka bijeli zubi. Na slabom je licu plaminjao još neznatni ostatak rumenila, plinući prekrasno s djetinjim smješkom, što joj je titrao oko usnica. Mati se sagne i poljubi je slatko u otvorena usta. Opet sam vas srdila, majko, reče nježno, otežući Lucija i poljubi majci ruku. A zašto si? Reče mati gladeći joj i poravnjujući kos. Ti si dobra, a prostit ćeš mi. Ah, što ja? Ali tebi to dušice škodi. Eto, ja se ne mogu suspregnuti, ako iznadem da će mi biti žao. Jeli, majko, vi mi praštate. Da velim ti, što se gleda na me? Morate reći, lucio, ja ti praštam. No, recite, da znaš da praštam. Sve? Sve. I zaboraviti morate da što da hoću. A Boga sam uvrijedila i on ti je već oprostio, Bog je dobar. A sad, Lucio, zapovjedajte majko, sad ćeš večerati. Lucija stisne oči i namršti lice, ne pogledavši majku u lice, reče odmah. Pa hoću, hoću, ali vjerujte, samo vama za volju.